Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Jednakost. Naša večerašnja gošća je Ivana Jelač, pijanistica. Dobro večer i dobro nam došli. Dobro večer i hvala vam na pozivu. Ljubav prema glazbi započela je od onih najranijih dana. Nekako možemo reći da ona bila sve prisutna u vašem domu. Tako je. Ja sam se odlučila, zapravo ne znam jesam li se odlučila ili je to jednostavno bilo prirodno da krenem u glazbenom smjeru. Doduše, klasičnom glazbom se prvenstveno bavim, mada u mom domu je glazba uvijek bila prisutna i preko roditelja. Otac koji je bio cijeli život glazbeni urednik, glazbeni publicist, bavio se više zabavnom glazbom doduše. Ali i majka i otac su medijski ljudi, proveli su više od 60 godina na radiju, tako da naravno uz sve popratne sadržaje, koncerte, otac je pisao glazbene kritike baš za klasičnu glazbu, tako da mama je opet njen pijanino koji je dan danas u našem domu na kojem vježbam kad sam u Dubrovniku uvijek bio prisutan, tako da sam ja već sve tri i pol godine krenula nešto sama istraživati po instrumentu i svidilo mi se i nekako nisam u stvari nikad ni razmatrala svoju odluku, nisam je previše mijenjala da se stvarno bavim glazbom profesionalno. Profesionalno se sad već dugi niz godina bavite glazbom. Rekli ste, ne znam je li se ona bavi sa mnom ili ja s njom. Nekako ste povezani. Je li bilo trenutaka kad ste možda htjeli odustati? Pa svakako. Mislim, u svakom profesionalnom bavljanju umjetnošću jako je, neću reći teško, nego ću reći izazovno, jer mislim da kad netko odabere to kao svoju profesiju, to nije samo profesija i posao, to je više poziv, barem ja tako doživljavam svoju profesiju. Znači, uvijek su to nekakve stvari koje su i osobne, dakle to jest osobni izbor, ali isto tako ja mislim da bilo koja grana i bilo koje polje umjetnosti, ukoliko vi se bavite profesionalno njome, nije tu da bi samo zadovoljila nekakve standarde, parametre koji se smatraju je li to sad dovoljno dobro. Naravno, svi se mi uvijek propitkujemo i moramo biti samo kritični da li je to dovoljno dobro, ali isto tako moramo djelovati. Ja barem tako smatram, živimo u vremenu u kakvom živimo i svako vrijeme nosi svoje izazove i ja sam jednostavno kroz cijeli svoj razvoj nekako uvijek promatrala koliko ta glazba zapravo dotiče ljude, zato što mi smo prvenstveno izvedbeni umjetnici, mi smo na sceni, mi smo sad i ovdje. Jako dugo se pripremamo, naravno, jako se dugo školujemo, puno vremena ulažemo u vježbanje, ali s jedne strane koliko god da se ovako vrlo često zna čuti i po intervjuima sa raznoraznim umjetnicima, klasičnim glazbenicima prvenstveno, da je to veliko odricanje. Ja se ne mogu potpuno s tim složiti, jer pogotovo u današnje vrijeme, kada ljudi žive jako užurbano, kada mladi i djeca, to kažem iz perspektive nekoga ko se bavio i glazbenom pedagogijom jedno vrijeme, mislim i dalje se bavim jednom vrstom glazbene edukacije, pa onda primjećujem stvari, uvijek sam voljela primjećivati koliko glazba je u suživotu sa životom. Znači, ona je puno više od zvuka, od izvedbe, ona je nešto što mislim da je uvijek jako utjecalo na društvo. Da kako to su, mislim, procesi koji su se odvijali i mislim da jednostavno ona mora biti u suživotu, jer mi ipak smo tu, mi smo oni koji je prenose. Dakle,
bez ljudi, bez publike, ona ne postoji, ne može biti živa. Tako da je meni uvijek to bilo jako važno i naravno svi imamo krize i kroz odrastanje, kroz nekakva razočarenja koja svi, mislim, doživljavamo na svom putu. Ipak, uvijek kad god bih bila razočarana, bilo je takvih trenutaka, naročito kad se radi o natjecanjima, gdje mislim da je dosta neprirodno uopće natjecanje kao takvo. Je li za vas predstavlja ono stres možda u neku ruku? Naravno, mislim svaki stres može biti i pozitivan i negativan. Svaki nastup je stres. Svaki nastup, ali to je pozitivan stres. To je ono što mora biti jer uvijek se sjetim svog dunda. Sad, mislim, to je ovako malo možda skretanje s teme, ali to isto vjerojatno utjecalo i na moje odrastanje i na nekakav razvoj. On je bio slikar Đuro Politika koji je uvijek govorio da samo budale nemaju tremu. A to je istina. Znači, mislim, sad ovako kažem, jer u ove godine se obilježava 100 godina od njegovog rođenja i priprema se jedna izložba, pa sam sudjelovala kao član obitelji u tim pripremama, pa smo često njega spominjemo, pogotovo u zadnje vrijeme. I zaista, mislim da je to bilo... Točno je, jednostavno mora biti stresa, ali svi se moramo nekako složiti s time da je pozitivan stres poticajan. A postoji naravno i ova druga strana koju jednostavno nakon nekog vremena kad se prođe kroz to, shvati se o čemu se radi, to je prolazno. Evo, za mene ipak na kraju uvijek prevladava ljubav prema onome što sam htjela podijeliti s drugima, a ne samo ono što je možda zadovoljavajuće da bi ja sebi dokazala da sam dovoljno dobra ili da nisam. Mislim da je puno važnije ono što mi zapravo zaista dajemo publici. Za vas osobno, što vam znači poslovni uspjeh i što za vas znači uspjeh? Da, to je dobro pitanje jer karijera naravno nosi određena odricanja. Pa sad kako je tema razgovora vezana i uz jednakost, uz ravnopravnost, mislim da je možda umjetnicama, dakle ženama općenito, taj izbor u svim poslovima dosta izazovan. A mislim da jednostavno prirodno naginjete na konstantna putovanja, na konstantne promjene. To jako teško ide recimo sa majčinstvom, sa obiteljskim životom, ali mnogi uspijevaju, odnosno vi? Mnoge uspijevaju. Pa evo, ja još nisam u tim vodama, ali da, dolazimo pred određene životne dileme i pitanja kako to spojiti. Privatno i poslovno. Da, da. Međutim, mislim da nekako kad čovjek ostavi nešto iza sebe, kad stvori ili okruženje ili sebi jako pozitivan, pozitivnu okolinu i suradnike s kojima provodite mnogo vremena, jer naravno na karijeru kad se misli se na solističku karijeru, što se tiče barem klavira, to je mislim moj instrument, to je dosta izoliran život, u jednu ruku izoliran, zato što vi spremate sami, ukoliko ste solist, spremate repertoar po 6 i više mjeseci da biste ga odsvirali puno puta. To uključuje putovanja, to uključuje stresove, znači koji su potpuno neprirodni za nekakav smiren život koji bi trebao opet s jedne strane, mislim, ako morate biti skoncentrirani, morate paziti kako živite i sve to nosi svoje. Mislim da su tu pjevači u najnezavidnijoj situaciji, mi možda nešto malo manje, ali ja mislim da je karijera vrlo individualna stvar. Mislim da netko ko se posveti recimo glazbenoj pedagogiji, što u mom slučaju nije bio moj prvi izbor, ali evo, stjecajem okolnosti sam
prošla, i tu pronašla. Prošla sam i taj dio. Mislim da ako se neko u tome pronađe, da je to itekako ispunjen život, uspjeh i karijera, zato što može promijeniti stvari, može promijeniti stvari na bolje, ali definitivno opet, kao što sam i prije spomenula, više tu, kako bih rekla, manje je odricanja nego onoga što vi dobijete za uzvrat kad uspostavite interakciju s publikom, kad vidite da je to što radite, da to ima smisla. Naravno, u današnjem vremenu djeluje kao da nema previše smisla jer mase ne slušaju klasičnu glazbu, ona se pokušava popularizirati. Jesmo li zapravo nekako svi zajedno kao društvo na nekom dobrom tragu upravo popularizacije klasične glazbe ili, nažalost, još uvijek nije to doseglo onaj nivo koji bi trebalo? Pa evo, ja mislim da iz perspektive užurbanog života, barem evo govorim u svoje ime, mislim da je uopće taj način na koji mi provodimo svoje vrijeme, da smo svjesni nekakvog dugotrajnog procesa dok vi navježbate, dok vi naučite repertoar, recimo koji svirate, prosječan repertoar je sat i 15, tako otprilike, za jedan recital. Vi svakodnevno ponavljate stvari i osvješćujete da je to jedan prirodni ritam čovjekov koji je narušen današnjim načinom života. Tako da sve više i više ljudi postižu za razno raznim terapijama, za razno raznim tehnikama i metodama kako biti sada i ovdje, kako živjeti. Mislim, mi to kroz taj način rada dobijamo. I mislim da definitivno imamo sreću što se možemo s time baviti. Ali isto tako, popularizacija klasične glazbe nisam sigurna da ide uvijek u pravom smjeru, zato što popularizacijom nekakvih žanrova koji nisu... mislim da je tu problem malo i to što se klasična glazba još zove kao ozbiljnom glazbom. Mislim, naravno da ima... Možda i ljudi tako više doživljavaju. Ali to nije stvar u glazbi samoj, nego je stvar u načinu na koji se ona izvodi, u načinu na koji se odvijaju ti nekakvi ustaljeni i već dva stoljeća nepromijenjeni rituali, ja bih tako nazvala, jer to jesu naši društveni rituali odlaska u koncertnu dvoranu, gdje su dakle izvođači potpuno izolirani od publike. Publika, ne znam, dvorana može primiti po 1000, 2000 i više ljudi. To je masovno, a ja mislim da to klasičnoj glazbi uopće nije primjereno. To su nekakve stvari koje mi vučemo još od velikih društvenih promjena iz 19. stoljeća, realno. Dakle, to je onda, tu su repertoari koji se ponavljaju, jer mi svi volimo slušati nešto što je poznato, zato što onda možemo procijeniti kao je li to nešto dovoljno dobro, ali to su nekakvi kanonizirani repertoari i jako puno literature uopće se ne izvodi. Onda ispaštaju neke druge stvari koje su itekako zanimljive i možda bi na taj način mogle ponovno publiku nekako kupiti, vratiti u ne nužno u koncertnu dvoranu, dakako. Mislim, postoji ta marketinška strana i postoji ekonomska strana glazbenog biznisa. Mislim, i to je biznis. Nije to samo zato što se radi o klasičnoj glazbi koja je, ne znam, plemenita, ozbiljna i samo za odabrane. Mislim, to je jedna, ja bih rekla, na taj način šira publika doživljava klasičnu glazbu. Ali mislim da je itekako među njom ima i neozbiljne glazbe i zabavne glazbe, jer samo je stvar osvješćivanja. A to je naš posao, između ostalog. Kada ste spomenuli dio da zapravo mnogi skladatelji se ne izvode, kakva je situacija sa hrvatskim skladateljima ili skladateljicama? Da, pa izvode se isto, kao što sam spomenula, pošto postoji jedan određeni kanonizirani repertoar, izvode se hrvatski skladatelji, prvenstveno u Hrvatskoj, ali isto tako i u inozemstvu, koji su kvalitetni. Ne znam, možda najčešće
se izvode dijela i nekih suvremenih autora, što je isto vrlo, mislim, poticajno i pohvalno, jer postoji suvremena klasična glazba, tako da nju ne treba zapostavljati. Što se tiče skladateljica, one su općenito, upravo zbog tih socioloških razloga, ne samo, mislim, u suvremenosti, nego kad, mislim, pogledamo kroz cijelu prošlost i povijest, žene su imale, mislim, društveni status kakav su imale. Međutim, one nisu bile u toj mjeri zapostavljene kao što mi to danas doživljavamo. Postojala je određena vrsta, ako možemo suvremenim rječnikom to nazvati, diskriminacije. Ali one su itekako imale važnu ulogu. Ne samo u glazbenim izvedbama, ne samo u bavljenju glazbom, nego i u organizaciji glazbenog života. Tako da, što se hrvatske skladateljica tiče, mislim, prvo mjesto ima Dora Pejačević, koja je izvođena ne samo u Hrvatskoj često, nego i u inozemstvu. Čak su inozemni umjetnici snimali i nosače zvuka s njenom glazbom. Njena glazba je, mislim, vrlo kvalitetna. Ona je većinu života provela u Njemačkoj, jer, mislim, kod svih umjetnika i glazbenika pogotovo, mislim da je važno da su stalno u tijeku, znači putovanja su neizbježna, jer vi se morate povezivati sa svijetom da uopće vidite što se zbiva. Tako da mislim da naša glazba je u Hrvatskoj dosta dobro čak i zastupljena, ali generalno skladateljice i glazbenice su možda ostale nekako po strani, zato što nisu djelovale na toj javnoj glazbenoj sceni, jer naprosto to se nije smatralo prikladnim za ženu. Pogotovo tu govorimo o ženama viših društvenih staleža, o plemkinjama. Tako da, ili o nekakvom višem bogatom građanskom sloju. A danas? Danas se dosta radi na tome da se glazba, pa i suvremenih autorica, više izvodi, jer živimo u društvu koje se bori protiv diskriminacije svake vrste. Znači, ne radi se samo o nekakvim spolnim razlikama, već o, mislim, živimo u potpunom nekom, transrodnom društvu, ja bih rekla. Ali u 21. stoljeću, što se klasične glazbe tiče, mislim da smo tek na nekom početku. Zato što, kažem, upravo zbog tih ustaljenih rituala koje smo mi preuzeli, a nismo osvijestili otkud nam uopće i zašto je to tako, vrlo često se događa da je nekako stanje je status quo. Niko ne želi previše mijenjati, to je prirodno. Mislim, ljudi nisu baš skloni nekim naglim promjenama, ali one se događaju i neizbježne su. Tako da mislim, barem ono s čime sam se ja počela baviti u zadnjih možda pa desetak godina od kad vodim udrugu Sve ostalo je glazba, koja je zamišljena da ne popularizira klasičnu glazbu, nego da je izvodi i interpretira u jednom širem kulturološkom kontekstu. Upravo da bi se pokazalo koliko je glazba uvijek imala svoje važno mjesto u edukaciji, u društvenim procesima, promjenama i koliko je zapravo bliska životu. Samo je treba nekako zadržati živom u tom smislu. Tako hvala da, vam evo. Puno. Sad ćemo napraviti jedan kratki predah, a onda se ponovno vraćamo našem razgovoru o glazbi. Poštovani gledatelji, ostanite uz program Dubrovačke televizije. Brzo smo opet zajedno. Poštovani gledatelji, mi nastavljamo emisiju Jednakost i razgovor s našom večerašnjom gošćom Ivanom Jelačom, pijanisticom. Ivan, u uvodnom dijelu smo zapravo istaknuli kako se glazbom bavite od najranijih dana. Dotakli smo se i vaše udruge gdje ste umjetnička voditeljica, Sve ostalo je glazba. Rekli smo zapravo da kroz udrugu
pokušavate nekako glazbu približiti svima i njeno značenje je puno šire možda od nekih koji misle da je, ne znam, glazba nešto jednostavno, ona je tu sve prisutna. Što za vas znači glazba? Pa za mene definitivno glazba znači način izražavanja. Način izražavanja jer jednostavno sam se pronašla u tom mediju, ne samo kao klasična glazbenica, dakle pijanistica, već i kao netko tko je u suživotu sa glazbom. Ja pratim, mislim, i suvremenu i zabavnu glazbu i rock scenu. I, mislim, volim slušati različite žanrove, zato što u svim žanrovima postoji kvaliteta koja uvijek na neki način ispliva van. Naravno, nije sve zamišljeno i namijenjeno širokim masama i širokoj publici. Neke stvari su jednostavno tako postavljene da su, ne bih rekla, rezervirane za uži nekakav krug ljudi, ali mislim, to je činjenica, tako funkcioniramo, mislim, tako društvo funkcionira. U principu, ono što udruga Sve ostalo je glazba nastoji, pa i samo ime, je poprilično nekad, to sam primijetila, zbunjujuće, kao Sve ostalo je glazba. Nema svega ostaloga, dakle, glazba je povezana sa životom i mislim da koliko god da klasična glazba jest estetski vrijedna u smislu da je bezvremena. Znači, mi, mislim, slušamo repertoar od renesanse, baroka, naročito 19. stoljeća romantizma, pa postoji i suvremena klasična glazba koja može biti vrlo interesantna. Tako da ja nekako nemam niti omiljeno razdoblje, mada sam se na neki način specijalizirala kroz svoje školovanje jer sam se počela igrom slučaja, a i valjda vlastitih interesa koji su me nekako vodili kroz taj put. Počela sam se baviti sviranjem povijesnih instrumenata. To je rijetkost. Je. Mislim, imala sam priliku, kažem, možda je slučajnost, ali ja baš ne vjerujem pretjerano u slučajnosti. Tako me nekako put vodio, jer u Dubrovniku, mislim, postoji vrlo vrijedan instrument iz 1790. godine koji, dakle, mi opet stvari nekad cijenimo prema tim podacima. Sad mi želimo jako puno znati. To se najčešće događa kad krenemo kao u nekakve edukativne koncerte, što mislim da je vrlo pohvalno i hvale vrijedno kad se rade edukativni koncerti i animacijski programi za djecu, jer to je, mislim, odgoj publike, pa čak i glazbene škole prvenstveno služe odgoju publike. Jako, mislim, mali postotak djece koja se upisuje u glazbene škole će jednog dana biti profesionalni glazbenici. Znači, dužnost, kažem dužnost, stvarno je dužnost i nekako naš posao je da širimo znanje na način da ljude približavamo ne samo glazbi, da oni razumiju, ne znam, njenu strukturu ili razdoblje iz kojeg je glazba potekla, nego njen smisao, dakle, njenu bit, a bit je uvijek ista. Bit je da ona izražava i, mislim, emotivna stanja, ona izražava nekakve vrlo osobne stvari, ali isto tako je i univerzalna u jednom smislu, tako da, ne znam, pogotovo kad pričamo o umjetničkoj glazbi, od Beethovena, ne znam, Haydna, Mozarta, najklasičnije moguće skladatelje, jer ja sam se nekako više posvetila tom razdoblju kraja 18. stoljeća i prve polovice 19. zato što su se tu dogodile ogromne društvene promjene od Francuske revolucije, dakle potpuno druga struktura društva, i tu je došlo zapravo do nekakvih pojava društvenih na koji se, na koji način se klasična glazba krenula izvoditi i slušati i tretirati. I mi vučemo te forme i norme do dan danas. Tako da, ono što je meni zanimljivo, to su glazbeni saloni. To je jedna potpuno druga sfera muziciranja koja se vrlo često smatra amaterskom, mada to nije uopće bio slučaj. A razlog? Razlog je opet sociološke prirode, zato što
su to bili pripadnici plemstva kojima nije bilo baš prikladno i čak često ni dozvoljeno. Recimo kad pričamo o Dubrovniku, Luka Surkočević se morao baviti diplomatskim i pravničkim dužnostima jer je morao raditi svoj posao koji je svoju dužnost. A on je, mislim, bio, on je htio biti glazbenik. To mu nije bilo moguće. Isto tako, jako puno plemenitih dama, odnosno plemkinja. Znači, nisu samo dame u ono doba. Ne, to je zapravo zanimljivo jer mi uvijek gledamo to iz današnje. Znači, naravno, to je opet, mislim, sasvim prirodno da mi gledamo našim očima, ali ne radi se uopće o toliko o nekakvom rodnom, ako ćemo, ne bih sad se izražavala, da se suvremeno izražavam, nego je više o staleškom, o staleškoj pripadnosti. Dakle, oni isto tako su muzicirali onda kod kuće, među sobom. Pozivali su prijatelje, goste i onda su to bila više druženja, dakle, razgovori. Glazba se izvodila pa se komentirala, mada, recimo, kad, ne znam kako sam se ona počela i u sklopu sad svog doktorskog studija koji sam upisala u Belgiji, tema mi je salon 21. stoljeća. Znači, ja koliko god da volim istraživati povijesne teme, to je polazište, mislim, bez toga ne možemo puno ni saznati ni naučiti. Ali ono što je zapravo svrha svega toga je kako i što bi to uopće bio salon 21. stoljeća? Jesmo li mi kao društvo sposobni vratiti nekakve drugačije? Da li smo spremni na tu vrstu promjena da možda i klasičnu glazbu počnemo izvoditi na neki novi način, da je drugačije doživljavamo i kako bi to uopće bilo moguće? To je zapravo tema mog istraživanja kroz koju se naravno provlači povijesno istraživanje bazirano je na salonima u Dubrovačkoj Republici jer, mislim, okolnosti su bile vrlo turbulentne. To je pred sam pad Republike, tako je. Tako da, jako je zanimljivo i jako puno neobrađenih tema koje, evo, mislim, tek sam na početku, ali već vidim koliko toga ima za istražiti, povezati. Dakle, uvijek je važno povezati sa širim kontekstom, jer mislim, mi smo definitivno uvijek bili dio evropskog kulturnog kruga. Pa ne znam, evo, ako samo izdvojim jedan projekt s kojim sam nekako krenula u tu temu, to je bio projekt koji sam radila 2019. godine, baš prije ove pandemije koja nas je svih usporila. Projekt se zvao Žene u glazbi i rođen je povodom 95. obljetnice smrti Dore Pejačević, o kojoj smo ranije baš razgovarali. Ja sam htjela isto tako u širi kontekst, dakle, njeno djelovanje i glazbeni opus povezati sa, ne znam, Klarom Schumann, koja je u isto vrijeme u Njemačkoj djelovala. Ona je isto možda jedna od poznatijih ženskih skladateljica i jako se često izvodi. Danas stvarno je dobila svoje zasluženo mjesto. Međutim, ona je, recimo, djelovala na javnoj sceni. Ona je svirala zbog opet nekakvih osobnih razloga jer njen suprug Robert Schumann, kompozitor, je povrijedio četvrti prst. Mislim, lijeve ruke, ne znam sad, možda će me neko ispraviti. I on nije bio sposoban svirati. Ona je svirala njegovu glazbu i tako je krenula njena karijera. Ona je zaista ostvarila jednu, rekli bismo, za ono doba zavidnu mušku profesionalnu karijeru. Ona je očito bila takav tip i to je mogla. Tako da nisu sve žene bile zapostavljene, da pače. Druga je bila Fanny Mendelssohn, koju smo isto tako povezali s tim krugom. Ona je sestra slavnog kompozitora Felixa Mendelssohna. Potpuno drugačija ličnost, potpuno drugačiji temperament. Čak se smatra da neka djela koja su pripisana njenom bratu su njene. Iako, svirajući ta djela, osjeti se, primijeti se razlika. Zaista se primijeti razlika jer je to jedan drugačiji
izričaj, malo možda suptilniji, jer pretpostavljam da, mislim, mi dakako govorimo o ravnopravnosti, trebamo biti ravnopravni, ali to ne znači da smo jednaki. Upravo u različitostima je čarolija i ljepota onoga što, ali naravno uvijek je izazov. Kako je po vašem mišljenju danas situacija? Evo, na svom osobnom primjeru, kako se vama čini, jeste li vi kao pijanistica prihvaćeni u svojem krugu? I zapravo može i glupo govoriti o svojem, mojem, tvojem krugu, općenito u društvu. Kako vam se čini, kakva je glazbena scena, ne samo u Dubrovniku, pa evo i šire? Pa evo, ja bih rekla da kad se bavite stvarima koje nisu u nekakvom kalupu, a ja se definitivno nekako nisam nikad vidjela u kalupima, onda je to dosta onako komplicirano. Mislim, ne bih rekla teško, rekla bih komplicirano. Iz razloga što jednostavno nekad sami sebe možda zbunjujete, nekad niste dovoljno jasni, zato što kad istražujete nešto, onda morate stvari sagledati iz više perspektiva, iz više puteva. A uvijek je lakše ići za utabanim stazama. Mislim, to se odnosi na sve vrste karijera. A što se glazbe tiče, u Hrvatskoj, ja djelujem sad kao samostalna umjetnica, dakle, živim od svojih projekata, ne radim trenutno u pedagogiji i to je poprilično izazovno, moram reći. Teško? Pa je, mislim, financijski je vrlo nestabilno. Nepredvidivost tog posla je, mislim, svugdje ista, ali mislim da se freelancerstvo, odnosno slobodna zanimanja, u Hrvatskoj definitivno ne tretiraju kao posao, još uvijek. Nego kao nekakav usputni, ne znam, hobi. Mislim da to nije baš poticajno za nas. I naprosto sa kontaktima vani koje imam, situacija nije puno bolja što se tiče možda nekakvog financijskog okvira, ali ipak je više cijenjeno ono što se radi. Postoji menadžment, postoji glazbeno tržište i onda, znači, vi, ne znam, ako imate mogućnost, si nađete agenta i onda ga platite za određene poslove, da vas, naravno, mislim, preporučuje, da vas šalje na audicije, da vam dogovara koncerte, a kod nas to ne postoji. Profesionalne... I tako, mi smo sve. Ja sam jako puno naučila u zadnjih 10 godina. Ove godine baš obilježavamo 10 godina rada udruge. Ja sam od početka predsjednica i zaista u sve suradnike, a puno ih je prošlo kroz različite projekte, jer svaki projekt nosi svoje. Tako, nosi znači drugu postavu glazbenika i suradnika. Dakle, nije samo glazba, tu bude i mi povezujemo različite izvedbene umjetnosti, ali mislim da koliko, evo, iz svog iskustva i iskustva svojih kolega nismo baš u nekoj zavidnoj poziciji, zato što je jako teško i neprirodno je sam sebe nekako reklamirati. Mada to je, mislim, opće prisutno i na društvenim mrežama, samo promocija je danas nešto sasvim normalno, ali... Evo, mi smo ipak nekako valjda pripadamo jednoj generaciji koja nije toliko još u ovom mediju i dosta nam je s te strane komplicirano. Mislim, neko se bolje snalazi, neko manje. Evo, kažem, ja sam u radu udruge jer ja pišem projekte, radila sam čak i neke europske projekte, mislim, koji su birokratski, mislim, papirologije ima puno. Mislim, evo, sva sreća, nekako to mi leži, volim organizirati stvari, ali isto s vremenom sam shvatila da ne mogu raditi sve. Tako da sad sam nekako puno produktivnija zato što sam našla stalne suradnike s kojima zaista jako lijepo radim
i uspijevamo dakle, da nekako i podijelimo poslove, da organizaciju rade ljudi koji su za to školovani i koji imaju razumijevanje za ono što radimo mi. To je sinergija jedna bitna. Nije puno, ali je u stvari za to malo jako puno posla odrađeno unaprijed koji se ne vidi uopće na kraju kad ljudi dođu i gledaju finalni produkt. Hvala puno što ste bili naša gošća i što ste podijelili svoj životni put kroz glazbu. Hvala vama na pozivu još jednom i na gledanju. A vi, dragi gledatelji, ostanite uz program Dubrovačke televizije. Želim vam ugodan nastavak večeri.